Prije nekoliko mjeseci našoj javnosti predstavljena moja knjiga Hrvatski martirologi 20. stoljeća. I tamo su navedeni 664 mučenika crkve u Hrvata, to je najveći broj. Ja sam 17 godina istraživao to, a službeno sam se bavio demografijom i propovijedao jedno dijete više, a po danu, a po noći sam mučenike ispitivao. Pa moja saznanja su sljedeća. Naročito me ponukao slučaj jer sam pored crkve u Hrvata ispitivao i slučajeve crkve u drugim zemljama pod komunizmom. Pa sam došao do skoro senzacionalnih otkrića o ogromnoj razlici između ubijenih svećenika u ostalim komunističkim zemljama i u našoj komunističkoj zemlji Jugoslaviji. Pogotovo što je Europa dugo godina pričala o Titovom komunizmu kao humano lice komunizma. Pa vidite kako to humano lice izgleda kad su u pitanju svećenici, bogoslovi, časne sestre. Prvo, kad sam spomenuo časne sestre, da počnem od njih. Njih je 31 ubijena. 31. A bogoslova, sjemeništaraca, bogoslova je 50, a sjemeništaraca 38. Zadržat ćemo se samo na ove tri kategorije ljudi. Ako neko od ovih lažnih povjesničara za nas starije župnike kaže da smo se malo ošli u fašizam ili neki naš biskup, ja vas pitam i pitam našu javnost kakvim su se fašizmom bavile časne sestre, pa su i njih ti antifašisti ubili. Ili još gore sjemeništarci, 38, to su još djeca bila. No da odgovorim, da još kažem da je svećenika 520, ubijeno 500 i 4 biskupa. Da odgovorim na vaše pitanje zašto su stradali. Ja sam ovdje rekao, nek to kažu naši povjesničari. Ja bih volio da to kažu povjesničari. Meni je povijest hobi, ali nisam po vokaciji povjesničar. Ali jer se bavim ovim problemom, ja mirno mogu reći, za razliku od drugih komunističkih zemalja, prvo, da smo mi Hrvati prvi u Europi po broju mučenika. To nisu znali naši političari koji hrle u Europu, pa ne znaju koji argument da iznesu. A ovi su i mučenici najjači argument. Da smo mi upravo Hrvati svojim otporom, onim tihim, svetačkim, poput kardinala Stepinca, a da znate da je, ja sam ovdje naveo nekoliko stotina malih Stepinaca. Ovaj veliki Stepinac je jedan, a ovdje ćete naći nekoliko stotina Stepinaca. Da smo mi svojim otporom otupili oštricu komunizma. Dakle, Hrvati već stoljećima spašavaju Europu. U srednjem vijeku od Turaka, još prije kad je bio car Heraklije, kad smo došli tu smo od Mongola, a sada smo evo od komunista. Jer evo pogledajte ovu ljestvicu, ona je potresna. Da je broj žrtava kod Mađara oko 10, ništa više Mađari nisu ubili svećenika. A jesu oko 1500 zatvorili. Ali ovdje govore o ubijenim svećenicima. Onda Slovaci, rekao sam već 14, a ima Slovaka 5,5 milijuna koji nas Hrvata i tamo komunizam trajao isto 45 godina, samo su 14 ubili. Kod nas 664. Česi oko 20, Albanci 67, Poljaci od dolaska Crvene armije 187. Ovo za vrijeme Hitlera još se istražuje, još istraživanje je u toku. Slovenaca 220, Njemaca 330, i pod Hitlerom i pod Stalinom. Dakle, mi smo, evo vidite, ova crvena dugačka traka, to su hrvatske žrtve, sve su druge ispod nas. Pazite, ja ne mogu drugo tumačenje dati nego sve su ove druge komunističke zemlje imale ovaj komunizam kojega je izmislio Engels, Lenin, tako dalje. A mi nismo imali taj komunizam klasični Engelsov, Leninov, Staljinov. Mi smo imali komunizam u Garašinovom izdanju, ja to volim reći. Znači, naš je komunizam bio u četničkom izdanju. I zato su tako. Jučer sam čuo na televiziji jednu gotovo potresnu vijest da niko nije u Blajburgu ubijen zato što je Hrvat. A upravo istina obratna. Svi koji su ubijeni zato što su bili Hrvati. Da bude manje Hrvata. Zato ja nemam drugog tumačenja nego da je to bio smišljeni genocid uništenja hrvatskog naroda. Dakle, narod je bio osuđen na uništenje, na istrebljenje, a da bi se taj narod uspješnije
istrijebio, trebamo prvo pobiti njegove svećenike.